Melina, cijelu paket. Vidi ga. Gdje ti je paketić? Evo ga, haj pa... Gdje je Čiko dao paket? Haj pa nesi ga do babita. Kako se zove tata? Babo, lijepi. Eto, vidi što ona... Haj stavi tamo, haj. Ja. Pametna Melina. Gdje je paket? Gdje pokaži, babi? Gdje ti je paket? Gdje je paket? Gdje je paket? Slažem se sa pantalicama, sa svime. Gdje je paketić? Gdje ti je paket? Gdje daj paket? Daj paket, hajde. Aj, ponesi. Gdje je paket? Haj uzmi ti da ovo ti je Čiko. Gdje ti uzmi paket, hajde. Evo ga. Haj uzmi, gdje? Evo ga za tebe. Neće ti Čiko, ništa on tebi dao paketić, hajde. Idi uzmi ga, hajde. Pa neće ti ništa, hajde. Eto ga. Haj uzmi paketić. Gdje uzmi? Pa neće te Čiko, ništa. Šurimo kako. Haj uzmi paketić, hajde. Evo vidi, vidi, baba ti hoće snimiti, hajde. Hodi vam, gdje ti uzmi sama, hajde. Gdje uzmi, gdje ponesi, hajde. Gdje ponesi, hajde. Ona je vidjela gdje si ti dio, one krajeve, pa i ona. Aj ponesi. Bravo. Evo da se vidi pozitivna strana ove naše organizacije sa predstavnikom na čelu, pa eto. Evo, ovo ćemo mi zabilježiti, znači bez njih nama nema budućnosti. Puno teže. Teško sa sindikata, kao bez sindikata i nemaš ti šta pričati. Bez njih nama nema budućnosti. Gdje ti je paketić što ti Čiko dao? Gdje ti Melina? Gdje je paketić? Gdje ponesi ga, hajde. Daj paketić. Hajde nek ti Čiko to malo ulijepi da se to ne ispadni, hajde. Hajde nek ti Čiko malo to zalijepi. Gdje dadni Čiki nek ti zalijepi da ti ne ispada. Evo ga, sad ćemo zalijepit. Hodi. Ljepši dat. Hvala sindikatu još jednom, nisu dužni, ali eto hvala im što se da obrade ove najmanje malešane. Evo usput informacija, 450 paketića. Hvala drago Boga neka. Vedo. Evo ga, Vedo, jel? Je, moramo vidjeti kako ima njega. Eto ga. Dragi mi. Čekaj, škripi. Evo sad će to Čiko dati. Eto ga, isto da nekakav. Ne dirat. Ona smije dirati. Ovo je jedan neizostavan detalj. Evo medi, eto ga, vidite, Čiko je zalijepio, evo ovdje, eto ga. Hvala još jednom.